ulicama, trgovima i institucijama grada Požege održano je 17. Požeško kulturno ljeto. Manifestacija je, kao i svake godine, ponudila Požežanima i njihovim gostima mnoštvo zanimljivih sadržaja, a već tradicionalno otvorena je paljanjem Ivanskog krijesa na Trgu Svetog Trojstva. Uz brojne koncerte i plesne aktivnosti i gastronomske užitke građani su mogli doživjeti na manifestaciji Okusi kulena i vina, u sklopu kojeg je održana 38. Požeška kulenijada te 11. sajam antikviteta. Ovo je zaista već tradicija, po 11. puta mi organiziramo sajam antikviteta, to je udruga Požeški čuvari baštine, a na nekakvoj tradiciji od sajmovanja unazad stotinjak i više godina ovaj dio je uvijek bio sajmeni dio. Osim samog natjecateljskog dijela, na 38. Požeškoj kulenijadi u ugostiteljskom objektu Zlatni lug organizirana je i edukacija za kulenare. Uvijek nastojimo napraviti svake godine sve više i više toga da im zapravo damo ono što oni uistinu trebaju, kako registrirati svoj obrt ili poljoprivredno gospodarstvo, na koji način zapravo što bolje i uspješnije raditi sa ovim našim prekrasnim proizvodom kao što je kulen, koji je uistinu vrlo specifičan i zaštićen na kraju krajeva. Ono što nam je itekako bilo bitno povezati zapravo sve naše kulenare, a to smo učinili jučer. 67 primjeraka uzoraka naših kulenara je stiglo iz cijele Slavonije, Baranje i Srijema. Izuzetno smo ponosni na to. U Zlatnom lugu smo dakle napravili jednu veliku svečanost upravo za njih. Nakon ocjenjivanja, šampionska titula pripala je Zdravku Klezingeru iz Požege. Pobjednik ste prve kulenijade, pobjednik ste ovogodišnje kulenijade. Možete li reći našim gledateljima koja je tajna spravljanja kulena? Koji su to detalji koji kulen čine šampionski? Da ispravim, ja sam od početka do kraja kulenada. To je moj životni poziv. 53. godine učio sam mesarski zanat kod oca. Dakle, je to prenos u familiji. Nije tajna sam u receptu. Tajna je u proizvodnji sirovine, to je svinja, posebno njezno hranjenje. Kod cijelu godinu se ono priprema, mora biti ekološki hranjeno. Mora se izbjegavati kukuruz, više da ide na žitarice. Treba biti starost svinja od 12 do 16 mjeseci. To su najkvalitetnije svinje za proizvodnju kulena. Nakon uživanja u suhomesnatoj delici, na red je došlo i kraft pivo. Na 9. Požeškoj krigli održanoj u Turniću posjetitelji su imali priliku probati 40 vrsta domaćih i komercijalnih piva iz svih krajeva zemlje od nekoliko desetaka majstora i malih kraft pivovara. Imamo negdje oko, ajmo reći, 25 komercijalnih pivovara iz Hrvatske, iz Srbije i iz Bosne i Hercegovine kojih istačemo i koji izlažu pivo svoje na našim gostima danas. Ukupno piva u kegovima, to je sad malo teško onako izračunati zato što su različite dimenzije, ali preko 3.500 litara piva će se danas istočiti, nadamo se. Isprobao sam dosta, najviše volim lično IPA, ove India Pale Ale, to mi nekako najviše odgovara, mada zavisi to i od godišnjeg doba i onako raspoloženja i to. I već sam drugi put na Krigli, mislim da ću uživati koji prošle godine. Kuham homebrewer sam već oko 3 godine, malo više od 3 godine i kuham jako različite stilove, volim jako eksperimentirati u pivarstvu i svaki put raditi nešto drugačije, nešto zanimljivo, nešto novo. Prvi put sam došao ovdje prije 2 godine, tu sam u biti upoznao najviše domaćih pivara i jako mi se svidjela atmosfera i onda odlučio sam svake godine dolazim ovdje i na ljetnu i na zimsku kriglu. Šta sve Slavonci ne mogu od vina, piva, šta god na ovom svijetu postoji, najbolje u Slavoniji. Pivo odlično, domaće, zna se gdje se proizvodi i vino, a evo, danas smo 9. Požeška krigla, izvrsno. Male poduzetnici koje prave, kuhaju izvrsnu stvar, grad Požega preko turističke zajednice upravo pokušava na ovaj način promovirati ovaj dio, naravno, naše turističke ponude. Dođite, probajte brda, doline, piva, dođite u Požegu. Nakon otvorenja brojnih izložbi u Gradskom muzeju Požega te nekoliko glazbenih događanja kao što je koncert rock sastava Žestoko protiv vrućine održan u tom klubu, otvoren je 7-dnevni umjetnički program uz rijeku Orljavu naziva Vilina konjica u organizaciji Udruge za promicanje kulture Požart. Idemo gradom i propitujemo javne prostore u gradu i interakciju među ljudima i koliko je u stvari taj javni prostor u stvari ispunjen nekakvom
prirodnom i ležernom i interakcijom kako je nekad bila, a koliko je u stvari otuđen od nas. U stvari otuđeni smo i od prirode u gradu i mi tražimo nekakve prostore koji su još uvijek zeleni, koji još uvijek mogu biti za druženje, za izložbe, za galerije, za sjedenje na klupi u parku. Ove godine nam je u stvari rijeka Orljava mjesto zato što mislimo da rijeka znači život i nema grada bez rijeke i da rijeku treba očuvati kao živu rijeku. U sklopu spomenute manifestacije, uz brojne radionice, izložbe večeri poezije i proze, održan je art sajam i buvljak na kojem su izloženi razni ručni radovi. A izradom nakita se bavim od svoje 18. godine, to sad već nekih 15. godina, znači još iz studentskih dana. To je sve, nije baš određeno, znači to je sve onako, ovisi o vremenu kojim raspolažem, ovisi o materijalu koji imam. Znači uvijek to nekako ideje dođu same od sebe, nema nekog pravila. Bavim se izradom igračaka od drveta. Sasma slučajno sam došla na idejicu da bi krenula sa drvetom i sad me to obuzelo i to je to. Sa izradom malih igračaka za djecu. Bogat program u vidu odličnih predstava i koncerata organiziralo je Gradsko kazalište Požega, a Gradska knjižnica i čitaonica uz pričaonice za najmlađe i ove godine organizirala je Knjižnicu bez zidova na Trgu Svete Terezije Avilske.